ne citiraju zbog gluposti. Vijeće Europe pozvalo je vlasti Bosne i Hercegovine da usvoje izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine bez obzira na kompliciranu političku situaciju te pronađu održivo rješenje za povratak demokracije u Mostar. Jasno se navodi da se izmjene izbornog zakona i statuta Mostara trebaju dogovarati odvojeno, te da izborni zakon ne može biti preduvjet donošenja rješenja za Mostar. Također, Vijeće Europe navodi kako je jedan od mogućih razloga nepostizanja dogovora suradnja igra između gradonačelnika Mostara i šefa financijskog odjela. Ni bošnjačke, ni hrvatske stranke nemaju ozbiljnog razloga da održe izbore koji bi mogli možda promijeniti odnos političkih snaga, navodi se u zaključku.